Iduća emisija Božanstvene komedije obrađuje životnu i svima blisku temu odlaska u goste. Biće govora o gostoprimstvu, o običajima kod ugošćavanja u Hrvatskoj i drugim zemljama i kulturama. Je li nepristojno doći nekome u goste bez vrećice? Gdje završi bombonjera koju smo dobili za poklon i proslijedili dalje? Družimo li se danas manje nego prije? Na ta pitanja pomoći će nam odgovoriti mladi par iz Umaga, pjesnikinja Maja Klarić i Goran Blažević koji je pješice došao iz Jeruzalema do Umaga, te glazbenik i radijski voditelj Ante Keš. Za sve kreativne dodatke i nus pojave odgovara urednički četverac bez kormilara. Dopustite da vam preko Laudato televizije dođemo u goste u nedjelju u 21.15.